Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Rezultate izbora za Europski parlament večeras komentiramo sa doktorom Nedeljkom Bosancem, profesorom na Pravnom fakultetu u Osijeku. Gospodine profesore, dobra vam večer. Dobra noć vama i dobra noć vašem gledateljstvu. Osim što ćemo razgovarati o izborima, o čemu govori naš uvodni prilog, večeras ćemo imati javljanje sa Korčule, zapravo pobjednice izbora, gospođe Ruže Tomašić, predsjednice Hrvatske stranke prava Ante Starčević. A u drugom dijelu emisije, dragi gledatelji, zapravo ćemo donijeti neke detalje vezane uz veliko otkriće Večernjeg lista, uz kredit koji je obitelj Zorana Milanovića dobila od Hrvatske banke za obnovu i razvoj svega 2 mjeseca nakon što su preuzeli vlast. No, o tome u drugom dijelu emisije. Na početku, dragi gledatelji, slijedi prilog Ivana Kraljevića. Ovo povjerenje naših građana nama je poruka našim političkim oponentima. Dosta je bilo. Dosta je bilo nerada. Dosta je bilo improvizacija. Prema tome mi idemo dalje. Na sljedeći korak je pobjeda na predsjedničkim izborima, a nakon toga priprema, vrlo ozbiljna priprema za pobjedu na parlamentarnim izborima. Jer želimo... Jer želimo preuzeti odgovornost za svoju domovinu. Zato jer ju volimo, zato jer želimo da se u njoj dobro i kvalitetno živi. Domoljubna koalicija na čelu s HDZ-om doslovce je pomela Kukuriku Savez na europarlamentarnim izborima. 41,5%, koliko su osvojili HDZ i partneri, rezultat je koji se može usporediti čak i s onim iz Tuđmanova vremena. I o toj pobjedi najbolje govori podatak da smo pobjedili u 16 od 20 županija. Da smo u čak 6 županija postigli postotak od preko 50% glasova. U Ličko-senjskoj, Virovitičko-podravskoj, Brodsko-posavskom, Požeško-slavonskoj, Zadarskoj i Vukovarsko-srijemskoj županiji. Isto tako pobjedu smo ostvarili i u 16 od 20 najvećih hrvatskih gradova. Posebno ističem pobjedu u gradu Zagrebu. Pobjedili smo i u Splitu, Zadru, napokon smo pobjedili i u Osijeku, Dubrovniku, Gorici, Karlovcu, Slavonskom Brodu, Sisku, Kaštelima, Virovitici, Šibeniku, Bjelovaru, Vinkovcima, Vukovaru, Požegi, Đakovu. Pobjedili smo u velikoj većini općina u Hrvatskoj. U velikoj većini tih općina pobjedili smo sa velikim postocima, od 40%. Pa gotovo do 80%. Uspjeh HDZ-a je puno veći u postotku glasova nego li broj mjesta. Broj mjesta 6:4 je dobar, ali ne naročit uspjeh, ali 40 i nešto posto glasova je doista velik rezultat. Vodeći hrvatski politički analitičari su jednoglasni. Za poraz SDP-a najviše je kriv Zoran Milanović osobno, ali i politika sve nepopularnije lijeve vlade. SDP ima ozbiljnih problema, ali njihov najveći problem je činjenica da im se stjecajem okolnosti dogodilo da imaju neozbiljnog i neodgovornog predsjednika stranke. Ponio se politički glupo jer je Milanović od svojeg osobnog animoziteta spram Picule onemogućio Picule da bude na prvom mjestu na kojem je po svemu trebao biti i po prošlim rezultatima i po ovima. HDZ nije pobjedio samo Milanovića, već iz političke scene eliminirao i konkurenciju koja se pojavila u obliku takozvanog Saveza za Hrvatsku. Savez nije osvojio dovoljno glasova za ulazak u Europarlament, zbog toga jer je podbacila njihova glavna stranka, Glavašev HDSSB. Mi smo svojevremeno slušali javne iskaze koji su tvrdili da bi gospodin Glavaš, ako morala, radije surađivao sa Milanovićem nego sa Karamarkom zbog zatvorskih i drugih iskustava. U Savezu se tijekom izborne večeri čak i pomalo degutantno slavilo neosvojeni mandat. Pjevalo se i plesalo, baš kao da Slavoniju nisu pogodile poplave. Moje sine, da Hrvatske nije,
Zahvaljujem i 8 predsednika Saveza za Hrvatsku koji su jednoglasno potpisali sporazum da ću biti ja taj koji idem u Evropski parlament. HDSSB-u kandidat Brže bolje je potrčao pohvaliti se pred novinarima da mandat pripada njemu, s čime se nije složio Hrastov kandidat Ladislav Ilčić, koji je samo osvojio više glasova od cijelog HDSSB-a, pa je u Strasburu vidio sebe. No svađa između Hrasta i HDSSB-a ipak bila bespredmetna, s obzirom da na kraju nisu skupili dovoljan broj glasova za mandat. Da su oni dobili još 205 glasova više, rezultat bi bio 5-4-1-1 i to zapravo uopće ne bi bio u ovim kategorijama uspjeh za HDZ nego za SDP. A oni su radili za sebe, ali politički kompleks je naravno nešto što ne možete sasvim kontrolirati, de facto su pomagali SDP-u. Za razliku od HDSSB-a, u HDZ-u koje je zajedno s partnerima osvojio čak 6 mandata, nije bilo mjesta za euforiju. Sjetimo se naših prijatelja, naših sugrađana koji su pogođeni teškom elementarnom nepogodom, poplavom i koji danas žive u uvjetima u kojima ne bi trebali živjeti. Sjetimo se naših prijatelja, sugrađana koji danas borave u nekakvim sportskim dvoranama zato su njihovi domovi potopljeni ili razrušeni. Prema tome, ova naša pobjeda je, rekao bih, poticaj svima nama da se još bolje brinemo o njima, a volio bih da vlada posluša pobjednika, to jest našu koaliciju, i da još čvršće krene u rješavanje njihovih problema, sanaciju, dakle, svih šteta koja njima načinjena i da ih što prije svi zajedno vratimo u normalan život, dragi prijatelji. To je prioritet. Poplavljenih područja dan kasnije sjetio se i Andrej Plenković, nositelj pobjedničke liste. Moja je prva misao i dalje misao solidarnosti i poruka svim našim građanima koji su doživjeli ovu katastrofu u poplavljenim područjima. Jedna od naših prvih zadaća, već smo tijekom i kampanje to napravili, bit će prema našem prijatelju povjereniku Hanu da se i dalje angažiramo na što bržoj mobilizaciji sredstava iz Europskog fonda solidarnosti. On je nama odgovorio, kao što ste vidjeli, nakon 2 dana na naše pismo, izrazio punu spremnost da čim vlada podnese zahtjev da komisija reagira, a poznato je da odbor za proračun Europskog parlamenta, kojeg sam ja član, kolegica Maletić zamjenica, donosi konačnu odluku o visini naknade dijela štete prema zemlji koja zahtjev podnese. Milanovićevi PR stručnjaci nisu uspjeli iskoristiti poplave u predizborne svrhe. Tamne naočale i bahaćenje pred sirotinjom koja je ostala bez ičega koštale su ga izbora. A sjajan rezultat degradiranog Tonina Picule, baš kao i oštre poruke iz Linićeve Rijeke, prije ili kasnije Milanovića će koštati mjesta predsjednika stranke, a možda čak i vlade. Iz ovih rezultata izvlačimo određenu pouku, pa i određene, kako da kažem, kritike. Sada se vidi da je SDP odlukom da svoga predsjednika bira neposrednim glasovanjem svih članova stranke učinio loše za unutarstranačku demokraciju, a omogućio autoritarno političko ponašanje njihovog trenutnog vođe. Uvaženi profesore, na početku možda nećemo komentirati ovo iz priloga, to ćemo kasnije. Evo, pitao bih vas za određene političke stranke koje nismo tretirali u prilogu. Kako komentirate taj neuspjeh Laburista, a s druge strane uspjeh Mirele Holy, prema kojoj ste, pratio sam vas u nekim istupima, bili tijekom predizborne kampanje kao analitičar vrlo kritični? Pa gledajte, naravno da nisam promijenio stav. Što se tiče Laburista, moram intimno reći, malo mi je žao što nisu uspjeli dobiti još jednoga, da ponovimo zapravo onaj odnos koji smo imali prije godinu dana. Međutim, kod Laburista se dogodilo to da su u posljednje vrijeme jednostavno je izostala njihova energija. Njihova energija se mogla samo vidjeti u Saboru, a i na neki način ostavka potpredsjednika Laburista je doprinjelo da se Laburisti nađu u situaciji da izgube svojevrsnu energiju kod građana. To se tiče Laburista, ja i dalje mislim da oni nisu u krizi, a pokazali su našim građanima i nositeljima političkog života u državi kako se u gubitku, u demokraciji može dostojanstveno ponašati.
Tako je gospodin Lesar po prvi puta pokazao demokratskoj političkoj javnosti što znači gubiti izbore i što znači prihvatiti odgovornost. On je podnio ostavku i ta ostavka je dostatna cijena za ovaj gubitak neodlaska u Europarlament. Međutim, ono što se moglo primijetiti čak iz priloga, dakle ne ulazeći u anamnezu političkih stranaka koje su ovdje spomenute, ali samo ulazeći u interpretaciju sadržaja koju smo ovdje vidjeli u prilogu, pa onda i laboristi također u košarici tih sviju sadržaja, su pokazali da su se ponajmanje bavili pitanjima mjesta Hrvatske za zelenim stolom u Europarlamentu i djelovanje naših predstavnika u Europarlamentu prema Hrvatskoj iz Europarlamenta, a ponajviše su se bavili unutarnjim temama. Tako da se pojavio zaključak kako zapravo svim temama unutarnjih problema s kojima su se bavili, oni dolaze u razdoblje impotentnosti jer jednostavno ne mogu ništa popraviti ovo što se danas u državi događa. Je li tome tako možda zato jer hrvatske građane naprosto pogrešno, ali ih ne zanimaju europske teme? Ne, ja mislim pogrešno. Plebiscitarno hrvatski građani su se odlučili za ulazak u Europsku uniju. Zapravo naše mjesto u Europskoj uniji je po razini kulture i civilizacije našega naroda je jamčeno. I naši građani su motrili kompletan sadržaj života i življenja, tako kaže u Europskoj uniji, a i istodobno vladavine prava, jer se naš građanin uvijek opredjeljuje za vladavinu prava. Znači, ne mogu ustvrditi činjenicu da naš građanin nije zainteresiran za apsolutno funkcioniranje sviju vrijednosti Europske unije i u njegovom političkom životu. Nego je, to možemo nazvati, politička kontaminacija građana sa unutarnjim nezadovoljstvom i krizom koje su proizveli ne građani, nego političke elite Republike Hrvatske, dovelo do toga da građani počinju voditi brigu samo o svojim svakodnevnim brigama i životu, a ponajmanje o mjestu Hrvatske u Europskoj uniji. Kad ste malo prije spomenuli Lesara, odmah sam se sjetio gospodina Zorana Milanovića. Kako to da njemu ne pada na pamet podnijeti ostavku, barem u stranci, ako ne u vladi? Naime, doživio je katastrofalan poraz. 42% HDZ je imao zadnji puta za vrijeme Franje Tuđmana. Znači, Karamarko ipak ide tim putem i u doslovnom smislu i u smislu osvajanja takvih postotaka na izborima. Razlika između koalicije koju je okupio oko sebe HDZ i one SDP-ove je gotovo 13%. Osvojili su 6 mandata, SDP-ova koalicija 4. Jesu li to sve razlozi, ako se netko može ugledati na moralni čin Dragutina Lesara, da i Milanović, ako ima morala, podnese ostavku? Tu su, dakle, ja bih sad izostavio tumačenje gospodina Karamarka. Spomenuli ste prvo, ste istaknuli ime gospodina Milanovića, pa bih onda istaknuo zapravo moju objekciju na poziciju gospodina Milanovića. Gospodin Milanović i da je doživio katastrofalni poraz na izborima za Europarlament, ne bi mogao podnijeti ostavku jer bi na taj način doveo državu u vrlo tešku situaciju. Mada se nama čini da to ne bi bila teška situacija, jer je situacija u državi teška, pa bi onda mnogi oporbeni lideri, a i mnogi oporbeni stranački politički djelatnici razmišljali o tome da je sada vrijeme da se gospodin Milanović pomakne s političkog života. Znate, gospodin Milanović ima i odgovornost prema Hrvatskoj državi i društvu. Ovaj način izbora koji se manifestirao pobjedom HDZ-a i debaklom, da tako kažem, mada ne bi se složio da je debakl, jer u političkom smislu u javnosti je prenapuhano da je gospodin Milanović bez takav debakl doživio. Pojavilo se to da je gospodin Milanović potisnuo iz svoje političke svijesti problem ulaska u Europarlament, a počeo se baviti onim stvarima zbog kojega najviše u državi napadaju, a to je stanje u državi. I druga stvar što kod gospodina Milanovića se može primijetiti, on je iznimno inteligentna osoba i kao takav, kao vrlo inteligentan, je postao bahati i koristi metafore u prezentaciji sebe i političkog rada. I na taj način stvara vrlo visoki animozitet kod građana. Međutim, nemojte podcjenjivati taj intelekt. Jel? On je već unaprijed shvatio, a u političkom životu imamo to iskustvo u Europskoj uniji, a i u svjetskoj politici starih demokracija,
da premijer nema pravo na uzmak. On može doživjeti uzmak ukoliko napravi izvjesnu devijaciju koja bi se kosila s etikom i s moralom. Na stranu sad njegova prava, ali većina ipak misli da bi narodu bilo bolje da nemamo takvog premijera. To misle i lijevi analitičari koji su skloni SDP-u. Na kraju krajeva imamo i primjer izvjesnih scenarija u Italiji gdje je došlo do određenih promjena na način da sad imaju novog mladog premijera koji je u sličnim okolnostima zapravo preuzeo kormilo države. Ne bi se složio. Berlusconizacija italijanskog političkog prostora nije ni blizu u Hrvatskoj. Što se tiče gospodina Milanovića, njegovo pravo na kojem sam insistirao stvara i njegovu odgovornost. Ja mislim da se on sada samo drži svoje odgovornosti. Odgovornosti premijera, pa to je svrha demokracije. Mi tumačimo demokraciju bez odgovornosti, znate. I oporba kada insistira da se ovako teškim trenucima u kojima se mi nalazimo pod svaku cijenu makne politička elita koja vodi ovu državu, a ne pomažemo u smislu rješenja, također mora insistirati na odgovornosti, svoje vlastito je prema državi. Znate, ja se uvijek sjećam gospodina pokojnog predsjednika Tuđmana. Kod njega u njegovom političkom izričaju uvijek bila odgovornost. Uvijek govorio o odgovornosti prema građanima, prema Republici Hrvatskoj. Dakle, mi sad imamo priliku da vidimo gospodina Milanovića koji se nalazi u vrlo teškoj situaciji. On je premijer za kojega možemo reći da se nikada u ovih 24 godine nije dogodilo to da je on toliko napadan. Ne govorim da se njega ne treba napadati. Na kraju, ja sam i autor jednog članka koji sam objavio. Novinari su napadali i dosta i Sanadera, napadali su, evo, i ja, gospođu Jadranku Kosor. Znači, nije sad on tu baš neka iznimka po tome. Ali vrijeme je drugo vrijeme. Dakle, radi se o kontinuiranoj krizi koja je sada doživjela kulminaciju. Ne želim braniti gospodina Milanovića, ali želim biti realan. Prije dvije godine sam napisao tekst, metafore gospodina premijera destabiliziraju državu. Zapravo on u ovoj situaciji u kojoj se on nalazi sa svojim ponašanjem i dalje destabilizira državu. Ne u smislu onoga što se destabilizirati može, nego u smislu stvaranja takvog političkog naboja koji njega dovodi u vrlo tešku situaciju. U toj teškoj situaciji on ima obrambeni stav. Ok, što je sa njegovom procjenom da bi listu za Europski parlament zapravo trebao nositi gospodin Mimica, a ne Tonino Picula? Na kraju 120.000 glasova za Piculu, odgovor njegovog vlastitog biračkog tijela koji Milanović izgleda ipak nije očekivao. Gledajte, ja to mogu s distance Osijeka i Zagreba protumačiti da je to i njegov namjerni potez. Ljudi danas u Hrvatskoj vole žrtve. Gospodin Picula je prezentiran kao žrtva gospodina Milanovića u ambijentu u kome je gospodin Milanović vrlo omražena osoba u političkom životu države. Građani se okreću prema gospodinu Piculi i na taj način mu daju poziciju. To je doživljeno, vidim čak i gospodina Picule, u tom dijelu me razočarao, doživljeno kao njegov uspon u smislu popularnosti i njegove nezamjenjivosti u političkom životu Republike Hrvatske. Moram vam reći da je gospodin Picula u Europskom parlamentu primijećen kao izvrstan političar Hrvatske. Međutim, ako nastavi ovako dalje se ponašati u političkom životu Republike Hrvatske, njegov rejting će pasti. On mora znati da je on izabran kao naš predstavnik u parlamentu Europske unije. On mora znati da postoji, zato je Milanović, čuli smo gospodina Ženera, je izabran na taj način da bude i predsjednik SDP-a, a i predsjednik vlade. Dakle, molim vas da samo završim misao. Kod gospodina Picule primjećujem tendenciju, a mislim da on to još nije istakao, ali to mediji rade. Mediji ga guraju kao alternativu gospodina Milanovića. Dobro, guraju ga i nezadovoljnici unutar SDP-a. Vidjeli smo presicu u Rijeci, zapravo potpore gospodinu Slavku Liniću. Vidjeli smo kako su reagirali Komadina, Obersnel, gospodin Davorko Vidović je vrlo ogorčen. Cijela je vojska tih nezadovoljnika, Bernardić, svi oni koji zapravo dobro prolaze unutar stranke, sada su vrlo deklarirani oponenti gospodinu Milanoviću. Ajdemo sad pokušati komparativno u ovaj razgovor uključiti gospodina Karamarka.
pa da na neki način pokušamo približiti analitičarima, prvenstveno medijima. Mislim da su mediji zaslužni i za ovo stanje u državi, ali možda ćemo se vratiti na tom. Gledajte, gospodin Karamarko je naslijedio HDZ u vrlo teškoj situaciji. Dakle, HDZ u smislu sudbenog procesa gospodinu Sanaderu i HDZ u smislu presuda i gospodinu Sanaderu i samoj stranci. Očekujemo pravorijek Vrhovnog suda. Gospodin Karamarko je ušao u reformu, jedan vrlo težak proces koji on vrlo vješto radio i pokazalo se sada to na izborima za Europarlament. Gospodin Karamarko, kako je afirmirao HDZ, kako je afirmirao pojedine ljude u HDZ-u koji su bili vezani za gospodina Sanadera, tako je afirmirao i sebe. Postigao razinu evropskog političara. I gospodin Karamarko je postao prepoznatljiv kao političar koji pokušava u ovim teškim vremenima napraviti ne samo reformu svoje stranke, nego i reformu društva. Zanimljivo je, sad gledajte, da. Komparativno, gospodin Milanović nije bio u situaciji da napravi reformu SDP-a. Reforma SDP-a nije učinjena, ja ću to slobodno reći, od 1990. do vremena Milanovića. I on se sada u svojoj stranci sučelio sa, pa, nazovimo to, starim procesom promišljanja i s druge strane unovljavanjem političke pozicije Republike Hrvatske iznutra i prema vani. Okay. Ovo što se govori kao socijaldemokracija u kojoj živi danas SDP, to nije socijaldemokracija evropske provinijencije. I tu gospodin Milanović nastoji napraviti promjenu. Ali stara, vrlo teško za shvatiti. Ali stara škola razmišljanja sigurno nije bila Mirela Holi, koju je praktički potjerao van iz stranke i sada mu je odvalila šamarčinu osvojivši 10% na izborima. Mislim da se radi o jednom dobrom filmu, Plesalo je jedno ljeto. Ponovo se radi o medijima. Dakle, što mi u državi imamo danas? Imamo alternativu, ili jedni ili drugi. U tim trenucima se pojavila gospođica Mirela Holi. Ona izašla s tezom u smislu ne samo suprotstavljanja gospodinu Milanoviću, mada ja nisam primijetio njezino otvoreno suprotstavljanje gospodinu Milanoviću. Sad si malo i hofiraju preko kamera, da. On njoj, ona. Međutim, njemu. Ona kao novo lice u nekakvom ambijentu političke kontaminacije je zapravo unijela mali povjetarac koji je samo poentirao ove godine, bez infrastrukture. I dalje mislite da je njezina stranka zapravo, kad se onako poredaju svi ti kandidati, nalik nekakvom, kako se već... kućni savjet. Kućni savjet. Pa pogledajte, ne daj Bože da dobiju vlast. Ne daj Bože da dobiju vlast u gradu Osijeku, na primjer. Iako gospodin Pavuna, sad kada je prije neki dan bio Osijeku, je rekao da će Osijek biti ishodište sviju političkih i drugih promjena u Republici Hrvatskoj. Gledajte, mi imamo izvrsnog gradonačelnika koji se zove gospodin Vrkić, koji je objedinio političke stranke, ne u smislu političke stranke koje međusobno teško komuniciraju, nego u smislu djelovanja političkih stranaka s kojima on koordinira na dobrobit građana Osijeka. Da, nije to lako. S obzirom, kad ste nezavisni, teško. Pa vas ovi iz raznih stranaka imaju razne zahtjeve. Teško. Zato je potrebna vještina. Da. Ali je napravio taj potez. To je fenomen. To je hrvatski fenomen. E, kad ste već spomenuli Osijek, profesore. Jednu rečenicu da kažem. Ja ću biti sretan kao politički analitičar ili uopće analitičar ako se takva situacija u prelaznom razdoblju dogodi u Republici Hrvatskoj. Da se pojavi osoba koja će u vidu ili u obliku djelovanja kao što je Karamarko, ali to ću objasniti što još predstoji Karamarko. Znate, da sam na mjestu gospodina Karamarka, popio bi šampanjac jer sam ostvario pozitivni rezultat, ali ne bi se radovao, jer njemu je sad potrebna dodana vrijednost rada da ostvari rezultate koje se zove odgovornost za državu. Imam sad cijeli set pitanja, vrijeme nam brzo leti, što sam i pretpostavio kad sam vas zvao u emisiju da će tako i biti. Zanimljivo da su ankete negativno tretirale podjednako i gospodina Milanovića i gospodina Karamarka. Međutim, Milanović onda se osramoti na izborima i dobije 29%, a Karamarko ga rasturi sa 42%. Kako komentirate tu razliku? Znači, oboje su imali negativni tretman u medijima, a zapravo Karamarko doživljava uspjeh, Milanović neuspjeh. Kod gospodina Karamarka i gospodina Milanovića imate, da tako kažem, dva pravca kretanja. Imate najprije naslijeđeno stanje gospodina Karamarka u njegovoj stranci. On ulazi u reformu i nije popularan.
jer ljudi ne očekuju da je u stanju u odnosu na naslijeđeno u HDZ-u napraviti reformu, modernizirati stranku, dovesti stranku na pravi put. Ja ću citirati gospodina Karamarka prije neki dan kad je rekao lopove smo očistili, a oni prikriveni koji su još ostali u našim redovima, bolje bi im bilo da sami odu. Pa to je izvanredna politička rečenica. To je izvanredna odgovornost. Tako pričaju Vučić i Putin. Da, ali i Orban donekle. I Orban, da. Ne kažem da je to možda dobar pravac u smislu hendikepa demokracije, ali u svakom slučaju u smislu uređivanja unutarnjih odnosa je dobar pravac. I sad gledajte dalje. Gospodin Karamarko dolazi na vrh reforme. Kod reforme kao modela imate dva pravca. Jedan da ne uspijete u reformi i drugi je da uspijete u reformi. Oba završavaju rekonstitucijom. I zato sam rekao da se gospodin Karamarko može popiti čašu šampanjca, ali sad sjesti u fotelju i jako raditi na rekonstituciji. Svi su primijetili zapravo kod tog njegovog nastupa... Ali niste mi dopustili da komparativno prikažem gospodina Milanovića u ovom slučaju. Evo, dopuštam vam. Gospodin Milanović je dobio vlast alternativno jer su svi znali da će pobijediti. Bio je iznimno popularan. Nije radio na reformi stranke. Linić kaže da uopće nije radio. Naravno, umanjivao je unutarnji rejting svoj vlastiti. S druge strane, imao je nerješive, još uvijek ima, nerješive unutarnje državne probleme i njegov rejting pada. I logično je bilo da gospodin Karamarko punatira, da gospodin Milanović ne punatira. I u tom smislu, obojica, i gospodin Karamarko i gospodin Milanović, imaju godinu i pol dana da uvedu društvo u rekonstituciju. U rekonstituciju hrvatskog društva i države uvodi se ako se izvrši rekonstitucija političke stranke koju oni vode. Mislim da na telefonu imamo Korčulu, a na Korčuli gospođu Ružu Tomašić, predsjednicu Hrvatske stranke prava Ante Starčević, i ponovo nakon godinu dana pobjednicu izbora. Gospođo Tomašić, dobra vam večer i prije svega čestitam vam na 100.000 glasova i više od 100.000. Dobar večer, hvala lijepa na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima. Recite mi, gospođo Tomašić, nisu vam uspjeli naškoditi svi oni napisi o tobožnjem protivljenju europskih pučana vašoj koaliciji sa HDZ-om i Karamarkom? Pa nisu smetali, zato što ljudi ipak čitaju između redaka i znaju što se događa. Ljudi znaju da ja nikad ne bi napravila ništa da naštetim Republici Hrvatskoj. Recite mi, gospođo Tomašić, je li ovo, a to ste najavljivali upravo u mojim emisijama, jedan važan korak možda danas sutra i ka ujedinjenju pravaškog dijela političke scene u Hrvatskoj? Pa mi ćemo, naravno, mi ćemo prije ili kasnije morati sjesti i definirati što je pravo pravaštvo, koji su pravaši. Kako ja uvijek kažem, nije pravaš onaj koji ima pravašku iskaznicu, nego onaj koji živi to pravaštvo. Dakle, morat ćemo jednom sjesti, odlučiti ko je pravaš i krenuti pravim putem. Kako komentirate veliki neuspjeh gospodina Danijela Srba, koji je na listi Saveza za Hrvatsku dobio sramotno malo glasova? Vi ste dobili 50 puta više od njega, a on je dobio manje i od Ante Đapića i od još jedne pravaške liste. Pa to je... Svako gradi svoju političku karijeru svojim imenom, svojim imidžom. I narod je pokazao od koga, za koga misli da predstavlja pravaše. Dakle, ja mislim da sam svojim radom, svojom vjerodostojnošću zaslužila ove glasove koje sam dobila. Recite mi, kojoj ćete se frakciji unutar Europskog parlamenta pridružiti? Ostajete li dalje u stav da će to biti ta konzervativna frakcija? Naravno, zato što su europski konzervativci i reformisti, to je grupa koja se protivi federalizaciji Europske unije, koja želi uniju ravnopravnih država. Koga ćete podržati kada je u pitanju izbor budućeg šefa te naddržave, kako je neki zovu? Hoćete li se prikloniti pučanima ili nekim drugim frakcijama? Pa ipak njihov svjetonazor je meni najbliži. Ako već moram, ako nemam drugoga kandidata, ako nemam našega kandidata, naravno podržat ću onda Junckera. Kako komentirate uspjeh, gospođo Tomašić, desnih političkih stranaka? Gospođa Marine Le Pen je doživjela sjajan uspjeh u Francuskoj. Evo, i preko Facebooka sam razmijenio nekoliko poruka s njom jučer.
u Francuskoj vlada veliko oduševljenje, a bez obzira što ste vi dio te konzervativne frakcije, u Hrvatskoj vas mnogi nazivaju Hrvatskom Marie Le Pen. Pa zapravo to nije isto. U Francuskoj ima jako puno useljenika i sada oni u Francuskoj krive useljenike za sve zlo i sve probleme koji se događaju i oni zapravo grade svoj imidž na netrpljivosti prema doseljenicima. U Hrvatskoj mi nemamo tih doseljenika ili useljenika, pa nema te netrpljivosti, ali ne znam zašto mediji mene zapravo smatraju ovdje ekstremnom desnicom, jer to uopće, ja mislim da to uopće nije istina, ali ne mogu se boriti protiv stereotipa koji mediji žele nametnuti. Dobro, nemamo useljenika, ali imamo nekih drugih. U Hrvatskoj, pa ću vas odmah pitat, uskoro su izbori u Vukovaru. Tamo je vaša koalicija dobila velikih 47%. Hoće li vam to biti dovoljno da vaša stranka, koja je tamo iznimna jaka, ja to dobro znam, zapravo uspije napraviti jedan preokret u odnosu na rezultate one zadnje? Ja mislim da će nam uspjeti i ja mislim da će to biti jedan novi pravac za Vukovar, jer sve vlasti koje su do sada bile u Vukovaru nisu Vukovar tretirale onako kako je Vukovar to zaslužio. Dakle, Vukovar je grad pijeteta, Vukovar je jedan poseban grad i tako je trebao biti tretiran. Vukovaru nisu smjeli dati onolika prava onima koji su taj isti grad rušili, koji su ubijali, silovali po Vukovaru. I evo, zadnje pitanje za vas, gospođo Tomašić. Raduje li vas i uspjeh kolegice sa liste Marijane Petir, koja je dobila 40 i nešto tisuća glasova? Pa naravno da me raduje njen uspjeh, jer to je ipak 6 na našoj listi i to je dobar pokaz za nadolazeće parlamentarne izbore u Hrvatskoj. Mislite da bi ti izbori trebali, kao što je to predložio gospodin Karamarko, biti istovremeno kad i predsjednički i ta razlika u novcima, riječ je o silnim milijunima, mogla bi se eto prema prijedlogu predsjednika HDZ-a uplatiti ljudima kojima su poplavljene kuće u Slavoniji? Pa ja da sam premijer Milanović, ja bi bar spasila što se spasiti da, dakle, sazvala prijevremene izbore, zapravo ne bi se zvali prijevremeni jer bi bili u izbornoj godini i bili bi u isto vrijeme i tako bi doista uštedila i napravila nešto, konačno napravila nešto korisno za ovu državu. Da sam na njegovom mjestu. Gospođo Tomašić, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Još jedan put najiskrenije čestitke za veliki uspjeh koji ste evo ponovili nakon samo godinu dana. Hvala vama, srdačan pozdrav. Doviđenja. Gospodine Bosanac, eto, gospođa Tomašić u manje od godinu dana dva puta osvoji 100.000 glasova. Može se njoj rugat ko hoće, mogu oni njoj nazivati kako hoće, ali ona je apsolutna zvijezda od centra na desno u Hrvatskoj, što se politike tiče. Čestitam, gospođo Tomašić. Gledajte, gospođo Tomašić, imate isto jedan politički fenomen, a to je jedan segment društva kojih otprilike negdje ima 150 do 200 tisuća ljudi koji su konstanta. I na toj konstanti su zapravo oni, i oni će i na sljedećim izborima biti konstanta. Međutim, gospođa je vrlo lijepo iskoristila koaliciju sa HDZ-om i na taj način dobila prestižan broj, hvale vrijedan broj glasova. U tom smislu mene raduje da je gospođa Tomašić jedan od naših predstavnika u Europarlamentu. Tako da ovi ljudi u Europi i Europarlamentu vide da smo mi demokratska država. I raduje me njezina izjava koju je upravo sada rekla, a to je da ju krivo svrštavaju u ekstremnu desnicu. Dobro, ali ja se inače ne slažem, gospodine profesore. Ok, ona ima svoj stav. Nije ta desnica danas u Europi baš tako nekulturna i baš tako ekstremna kako to pišu lijevi mediji. Niti je gospodin Farage nekakav pretjerani ekstremist, niti su ljudi oko Marie Le Pen nekakvi luđaci. Tamo ima i uglednih ljudi, sveučilišnih profesora, poznatih glumaca, javnih aktivista. Nije ta njihova protuuseljenička retorika glavna točka njihove politike. Konkretno u Francuskoj siromašno radništvo koje u Hrvatskoj podržava laburiste, na primjer, podržava Nacionalni front. Gledajte, vrlo je teško razumijevati ekstremnu desnicu iz našeg rakursa u djelovanje ekstremne desnice u Europi. Ali ono što je svima zajednički je cilj građanska i ljudska prava. Prema tome, ja gledam gospođu Tomašić kao iznimnu političarku koja se prije svega zalaže za
općeniti pristup građanskim ljudskim pravima i insistiranju na devijacijama koje su se dogodila u Republici Hrvatskoj. Te devijacije su u nadležnosti u svakoj modernoj demokratskoj državi u vladavini prava. Dakle, gospođa Tomašić ništa drugo ne govori nego da svi oni koji su se ogriješili o Ustav Republike Hrvatske snose konsekvence. Ma bili oni i Hrvati. Da. Recite mi sad da se vratimo odmah nekakvoj političkoj konkurenciji Ruže Tomašić, to je taj Savez za Hrvatsku. Oni su zapravo kiksali kad se vidi matematika zbog velikog neuspjeha HDSSB-a. Primjerice, evo, kad govorimo o tim glasovima, gospodin Vladimir Šišljagić, predsjednik te stranke u gradu Osijeku, dobio je svega 600 glasova. Pazite, u gradu je dobio 14% manje nego na prošlim izborima, a u županiji otprilike 15% manje nego na prošlim izborima. Mnogi unutar Saveza krive upravo HDSSB za taj neuspjeh, iako je ta razlika bila svega 200-tinjak glasova, mislim čak i nešto manje. Zašto se to dogodilo njima? U čemu je problem? Jesu li to te kriminalne istrage oko korupcije? Je li to ta nespojivost zapravo unutar jednog saveza? I bilo je i eurofoba, i eurofila, i eurorealista. Kako pomiriti tu retoriku? Njihov kandidat Ribić zapravo je jedan birokratičić koji je eurofil, koji bi samo te novce. A s druge strane ima radikala poput Sačića, ne znam, Srba, koji su deklarirani antieuropejci. Kako vi gledate na to? Jesu li to sve razlozi zbog kojih su izgubili? Fenomen pojavljivanja Saveza za Hrvatsku se nalazi u konstrukciji. Savez za Hrvatsku, što to znači? Savez za Hrvatsku, u kom obliku bi trebao biti te Savez za Hrvatsku? Ja ne znam šta znači, ali jedan sugovornik mi je rekao da je to Savez podoficira. Da. Fali im nešto ispred, prefiks jedan Demokratski Savez za Hrvatsku. I da su išli stezom imenom Demokratski Savez Hrvatske, vjerujem da bi situacija bila bolja. Međutim, ovdje je problem koji ste mi postavili u pitanju, problem političkog djelovanja HDSSB-a. HDSSB od 2010. godine zapravo gubi politički kredibilitet i gubi identitet političke stranke koja je zadužena sa aspekta regionalnog razvoja Slavonije i Baranje. HDSSB je na prošlim izborima izgubio grad Osijek, metropolu, središte djelovanja i programske orijentacije na području Slavonije i Baranje. I HDSSB se ukomponirao u ovaj savez na taj način da je žrtvovao sebe. Više ništa neće moći zaustaviti daljnje propadanje HDSSB-a. Ja vas nisam slučajno zvao u emisiju, zapravo i postavio vam ovo pitanje. Ako dragi gledatelji ne znaju, gospodin Bosanac je jedan od osnivača i utemeljitelja te stranke, a prema mojim informacijama vi ste, profesore, i koautor glavnih stranačkih dokumenata. Pa naravno da jesam i ponosim se s tim svojim političkim razdobljem i djelovanjem u tom dijelu svojega političkog života. Moj odlazak iz HDSSB-a je motiviran prije svega bio privatnim razlozima, a onda i spoznanim razlozima. Spoznani razlozi su potpuno pogrešno usmjerivanje djelovanja HDSSB-a od 2010. godine do dana današnjega. Upozoravao sam da će se to dogoditi, niko me nije slušao i to se dogodilo. Sada, da bi se HDSSB vratio natrag, mora se vratiti upravo ovim korijenima programske orijentacije u kojoj sam i sam sudjelovao, a to znači brigu o zaostalosti, devastiranosti, upropaštenosti hrvatske regije koja se zove Slavonija i Baranja. Sada, u političkom smislu, kada gledate u rukovodstvo HDSSB-a i saborski zastupnici, to moram naglasiti, HDSSB-a, nemaju tu političku snagu, niti političko znanje da izvrše reafirmaciju političke stranke koja je vrlo lijepo zamišljena, koju nazivamo Hrvatski demokratski savez Slavonije i Baranje. Da, snaga je 600 glasova u Osijeku. Toliko je isto dobio Milorad Pupovac u jednom selu kraj Vukovara koje se zove Negoslavci. No o tome nakon još jednog telefonskog javljanja, jer tu je bilo i neke korupcije. Sad idemo do Zagreba. Na telefonskoj liniji mi je gospodin Josip Bohutinski, istraživački novinar Večernjeg lista. Gospodine Bohutinski, dobra vam večer.
Dobro večer. Siguran sam da vas zovu sa svih strana zbog sutrašnje naslovnice Večernjeg lista. Evo, ja ću moliti i našu režiju da pusti tu naslovnicu. Otkrili ste do sad najveći skandal vezan uz tobože poštenog Zorana Milanovića. Njegova šogorica i supruga brata Krešimira Milanovića, gospođa Ivana Milanović, dobila je kredit Hrvatske banke za obnovu i razvoj pod vrlo sumnjivim okolnostima svega 2 mjeseca nakon što je Kukuriku koalicija preuzela vlast. Je li to točno i kako ste to otkrili, gospodine Bohutinski? Pa da, točno je da je tvrtka Miglu Autopreone, koja je bila tada suvlasnica gospođa Ivana Milanović, supruga od Krešimira Milanovića, brata premijera, je dobila kredit od HABOR-a, znači 2 mjeseca nakon što je Kukuriku preuzela vlast i premijer Zoran Milanović zasio na čelo vlade. Ona je odmah 2 mjeseca nakon što je dobila taj kredit, doduše izašla iz te tvrtke i formalno više nije u toj tvrtki, ali mi smo u Večernjem listu istraživanjem došli do tih podataka koji su vrlo bitni s obzirom na cijelu aferu koja je nastala oko jednog drugog kredita u HABOR-u, a to je bivšeg pomoćnika ministra financija Šegona, zbog čega je u biti premijer i smijenio tog Šegona. A sad slučaj u aferi Šogorica je u biti vrlo sličan slučaj. Isto imamo firmu koja se vodi na člana jednog od obitelji, u ovom slučaju premijera, u drugom slučaju bio pomoćnik ministra, i koja je dobila kredit sa vrlo povoljnim uvjetima od državne banke. Recite mi, koliko iznosi taj kredit? Vrijednost kredita je 1.900.000 kuna. Na 7 godina i 9 mjeseci je rok otplate uz poček od godinu dana. Ako gledamo aferu Šegon i sad aferu Šogorica, bi li se moglo dogoditi da u ovom slučaju premijer recimo smijeni sam sebe? Pa mislim, s obzirom da je dosljedan, iako je zbog istog razloga smijenio Šegona, ja sam ga to i pitao u svojim pitanjima koje sam mu poslao kad sam radio ovu priču, hoće li podnijeti ostavku s obzirom da je i on sad po tim njegovim kriterijima ušao u sivu zonu za koju je prozvao Šegona da je ušao u sivu zonu, ali mi nije odgovorio na to pitanje. Da. A recite, na jednoj od presica gospodin Milanović otprilike rekao onako da neće biti tolerantan čak niti prema vlastitom bratu ako ga uhvati s prstima u pekmezu. Međutim, ovdje se očito ne bi Krešo Milanović mogao ovo realizirati da mu Zoka nije brat. Pa sad, ja samo gledam načelno na tu priču. Da je član obitelji Milanović dobio kredit od državne firme. Ne? E sad, koliko je premijer Milanović znao za to ili ne, to isto mi nije odgovorio na ta pitanja. Ja sam njega pitao direktno jeste li znali za taj kredit koji je bratova supruga dobila od HABOR-a. Po nekim pričama čak je u biti pravi vlasnik, suvlasnik te firme bio upravo brat od premijera Krešimir Milanović, ali nije mi odgovorio ni na ta pitanja, ni na pitanje da li ga je brat upoznao da je aplicirao za taj kredit i da je na kraju dobio taj kredit. Gospodine Bohutinski, još na kraju evo jedno pitanje. Imam ovdje pred sobom neke dokumente koje Bujica namjerava uskoro objaviti. Riječ je o tvrtci Modestus, čiji je vlasnik također Krešimir Milanović, da, diplomirani ekonomist. Jeste kad čuli za tvrtku Modestus i poslovanje vezano uz tu tvrtku i Krešu Milanovića, brata Zorana Milanovića? Da, spominjala se ta tvrtka. Ja mislim da se spominjala u kontekstu ove gradnje u Dubrovniku, apartmana ili kuće ili nešto. Ali znam za tu firmu, taj firma inače registrirana na stan u kojem su stanovali Krešimir Milanović i Ivana Milanović u Zagrebu. Da, izvrtila je ta tvrtka milijune i milijune, no dobro, o tome o nekoj drugi Bujica. Ja vama, gospodine Bohutinski, želim evo svu sreću u vašem istraživačkom radu i čestitke na ovako jednoj hrabrosti. A dragi gledatelji, vi sutra
kupite Večernji list i vidjet ćete o čemu se zapravo radi. Hvala vam lijepa na javljanju, gospodine Bohutinski. Lako noć. Lako noć. Gospodine Bosanac, evo kao ugledni profesor na Pravnom fakultetu, dajte mi recite, je li ovdje riječ o sukobu interesa sličnom onome u aferi Šegon? Gledajte, ja sam sad čuo tu priču, naravno tekst ću pročitati sutra ujutro, prema onome što sam sada čuo, a kao legalista, to je tanka priča. Gledajte, pa što bi vi trebali, znači, ili gospodin Karamarko ima rodbinu, gospodin Milanović ima rodbinu, vi i ja imamo rodbinu. Ako smo u javnom životu, pa što bi ta naša rodbina... Mi nismo premijeri. Ma što bi taj premijer trebao raditi? Što da, bi trebao raditi? Znate šta, gospodin Bosanac, je, ljudi dobe kredite... jako teško. Ja znam ljude koji su htjeli otvarati autopraone, baš 2 milijuna kuna dobiti, to vam treba debela veza. Ako vam je brat premijer, vidite, to ide glatko. Pa ajde da onda stanemo sa kompletnim investicijama. Pa ja ne znam zašto mi pravimo takvu atmosferu u državi. Pa ne pravimo i mi. Milanović kaže jedna pravila vrijede za Šegona, zašto ta ista pravila ne bi vrijedila za njegovog brata? Šegon je državni službenik. Milanović je premijer, pa ima rodbinu. Pa da. Pa imam i ja rodbinu. Pa ja ne razumijem više uopće ponaše. Pa gledajte, pa što, je li netko izašao iz ovog sokaka ili kako mi kažemo osjećane iz Čepina malo do Europe? Pa šta premijeri u Europi nemaju rodbinu? Što njihovi rođaci ne dobivaju kredite? Pa ako je zakonska procedura točna, pa onda je to kredit legalan. A ako nije, onda postoje institucije koje će to utvrditi. Možda je upravo o tome riječ. Zašto idemo pred rudo? Pa neka institucije na osnovu teksta gospodina uvaženog novinara otkriju nelegalnost. E, onda je pitanje odgovornosti. Jasno. Recite mi, zanimljiva je jedna teza koju sam izgovorio u jednoj od emisija. Kako je moguće, zapravo, da je SDP bio na vlasti onoliko koliko je bio na vlasti HDZ, bi li ta stranka imala više uhapšenih članova nego što ih je imao HDZ? Šta mislite? Mislim, ja to pitanje ne mogu odgovoriti. Jedino da sam dragi Bog pa da gledam šta rade. A ja mislim, mislim da bi imala više. Ne mogu više to odgovoriti, ali moram vam reći jednu drugu stvar. Da se vratimo na temu od koje mi živimo. Ja vjerujem da će nakon reforme koju je učinio gospodin Karamarko, gospodin Karamarko ići korak dalje, a to je da će ući u rekonstituciju svoje stranke. On je u prednosti odnosno na gospodina Milanovića, jer gospodin Milanović još nije učinio reformu. On će sad biti prisiljen da čini reformu SDP-a. Kasnit će godinu i pol dana, dakle taman do mandata, do završetka mandata. Ukoliko gospodin Karamarko ostane samo na razdoblju reforme, a ne uđe u rekonstituciju stranke koja će biti podložak za rekonstituciju hrvatskog društva i države, onda on neće dobiti nove izbore. Ukoliko gospodin Milanović ubrza reformu, a uđe u rekonstituciju i stranke i države, on može dobiti izbore. Zašto nama u Hrvatskoj nije već jedan puta jasno da je pitanje hrvatskog društva, pitanje stanja hrvatskog gospodarstva, da politička stranka koja predmnijeva dobiti izbore mora riješiti ključni problem hrvatskog društva, a to je hrvatsko gospodarstvo. Ja ću sad prvi puta ponuditi jedan oblik pristupa tomu i to sugeriram gospodinu Karamarku i gospodinu Milanoviću. Ulaskom u razdoblje rekonstitucije hrvatskog društva i države trebaju krenuti. Pa mislim, zašto makroekonomisti to više ne govore? Trebaju krenuti u financijalnu politiku, energijsku politiku, politiku hrane. Onda u gospodarstvo, zapošljavanje, životni standard, zdravstvo i obrazovanje. Kada to riješe, imat će rekonstituirano društvo i dobar je potez da se ulazi u promjenu Ustava. Ustav je početni element za rekonstituciju hrvatskog društva i države. Zato tvrdim da je ovo stanje u hrvatskom društvu prenapuhano. Ono je nastalo kao bitka između dvije alternative. Nama građanima se nudi jedna alternativa. U vremenu HDZ-a i Sanadera je to bio Milanović. Sada u vremenu Milanovića se nudi druga alternativa. I zato mislim da je gospodin Karamarko u prednosti. On kao druga snažna alternativa ponuditi treba rekonstituciju hrvatskog društva i države i to je njegova garancija za uspjeh, a ne insistirati na prijevremenim izborima. Ja znam da sam sada disonantan, ali moram vam reći da je moj prvenstveni interes, domoljubni interes, interes zaštite unutarnjih prava građana, a to je na slobodu života i rada u Hrvatskoj državi. Da ne odemo sad u preapstraktne teme za moje gledatelje,
Gospodin Karamarko je kad je pobjedio na izborima sada rekao 52% mladih ljudi je nezaposleno. U zadnje dvije godine, dakle Milanovićeve vlasti, 30.000 njih mladih napustilo je Hrvatsku. To su glavni problemi s kojima se HDZ želi boriti. Pored naravno poplava koje su sad najveći prioritet. Kako komentirate upravo to da nije bilo euforije, da je njegov nastup bio vrlo ozbiljan, da nije bilo nikakvog pljeskanja, ludovanja, naslikavanja za razliku od Saveza i drugih. Oni su slavili mandat koji nisu niti osvojili. Gospodin Karamarko u političkom smislu je strašno reformirao sebe. Prije svega sebe. Ako se sjećate njegovih početaka i njegovog rejtinga i današnjeg stanja gospodina Karamarka i današnjeg njegovog rejtinga, on jednostavno jamči HDZ-u, on kao osoba, što je bitno naglasiti, jamči da on na sljedećim izborima neće imati protivnika. Ako tako nastavi. Prema tome, ja vidim jedan salto mortale u političkom životu HDZ-a. HDZ je stvorio društvo i državu. HDZ se u tom razdoblju kompromitirao. Iz kompromitirane političke stranke jedan čovjek u dijelu gospodina Karamarka je napravio nešto nevjerojatno za političku scenu Republike Hrvatske. Koliko bi se tek kompromitirao SDP da su vladali 15-16 godina? Ne znam, to su aproksimacije. Da. Ali hoću vam reći da je to fenomen. I što god bude više gospodin Karamarko izlazi u javnost, njegov fenomen će biti veći. I on će na taj način ostvariti ono što želi. Što god bude više insistirao na nasilnom uspostavljanju javnog mijenja kako treba ova nesposobna vlast i tako dalje otići, njegov rejting će početi padati. Da, to nameću lijevi analitičari koji su nezadovoljni očito Milanovićem, vide da će izgubiti vlast. Znate, meni je već puno... Jelena Lovrić čitamo te lijeve analitičare koji jednostavno sviraju jedan te isti instrument. Da, nezadovoljni su 24 godine. Pa ja sam nezadovoljan s gospodinom Milanovićem, ali mu ostavljam prostor. Imate alternativu, a ljevica, odnosno ljevi analitičari vide da nemaju. Oni nisu baš sretni da im Karamarko dođe na vlast. A Milanović vodi tako državu da će htjeli ne htjeli Karamarko doći na vlast. Zašto htjeli ne htjeli? Pa logično govorimo je. Govorimo o ljevim analitičarima. Zato vam govorim. Pa cijelo vrijeme sviraju jedan te isti instrument. Pa dajte malo, uzmite neki drugi instrument. Dajte malo, pogledajte, odite malo u Europu. Pa odite malo mi moramo na reklame. Ja nisam, oprostite ako sam nepristojan, ali moramo, imamo obveze prema marketingu. Očekuje vas u Porta Novi, velika međunarodna izložba kolekcionarskih autića. Od 30. svibnja do 8. lipnja u Porta Novi vas očekuje jedinstvena postavka više od 5000 modela kolekcionarskih vozila. Autići, igraonice, radionice, nagradne igre i još puno toga očekuje vas u Porta Novi. Ekonomik, brend za sve generacije. Ekonomik parfeme potražite u parfumeriji Marie, trgovački centar Porta Nova, prvi kat, na www.mask.hr i na Facebook profilu Ekonomik parfemi Hrvatska. Pitate se zašto Ekonomik? Odgovor se nalazi u bočici. Nemamo još puno vremena, pa vas molim evo, za konkretne odgovore na nekoliko pitanja. Prije svega, evo, vidjeli smo ovo sad u Večernjem, kolaju razni dokumenti Hrvatskom među novinarima. Ima li to možda veze sa odlaskom iz vlade gospodina Slavka Linića, iza kojeg je sad čvrsto stala Rijeka? Gospodin Linić se požalio svojim partijskim drugovima da ga je Milanović mjesecima prisluškivao, da kad ga je potjerao iz vlade da to uopće nije priopćio njemu, nego je to prvo priopćeno njegovoj supruzi. Općenito, vrlo žestok obračun unutar SDP-a. U kom kontekstu vi ovako to tumačite? Pa gledajte, što se tiče sukoba gospodin Milanović, gospodin Linić ili Linić Milanović, meni je tako to sve jedno. Ja vam moram reći jednu moju konstataciju. Zapravo, ja želim biti disonantan. Neka hrvatska stvarnost čuje i onu drugu stranu. Gledajte, u ovom procesu koji nazivamo kolokvijalno medijski sukob Linić-Milanović, neće dobro proći Linić. Linić je bio uspješan ministar, ali gospodin Milanović može bez gospodina Linića. Gospodin Milanović je vrlo
koliko ja razumijem politiku, u vrlo brzom vremenu, i to je jedan vojnički dobar potez, napraviti rekonstituciju vlade. A je li vojnički, kao što kaže gospodin Linić u kuloarima, da on dođe na posao u 7 sati ujutro, a Milanovića nema do podneva? Gledajte, ja to ne znam. Pa evo, to tvrdi Linić, on zna. Ja ću se u tom slučaju u njegovoj interpretaciji držati ekonomijskog pravila. Je li bi vi više voljeli čovjeka koji radi sat vremena, a postiže iste rezultate kao čovjek koji radi 12 sati? Pa mislim, gledajte, nemojte ne tako... Ali ne postiže iste rezultate. Iste rezultate. Da. Pa koga bi više odabrali? Da. I ko bi vam više bio? A recite mi, gospodine Bosanac, mnogi ovako u kuloarima tvrde, a i onako oko policijskog USKOK-a se bruji, da ih Ostojić stišće da nažru pošto poto nešto protiv Slavka Linića. Kao pravnika vas pitam, je li ovo zapravo zlouporaba represivnog aparata kako bi se obračunavalo sa političkim protivnicima? Jer ako je istina da je Linić bio prisluškivan, legalno sigurno nije. Ako je istina da se stišće policijski USKOK da imaju neke aktivnosti protiv njega, onda baš ne može se vjerovati ministru Ostojiću da ne zna šta mu policija radi. On očito jako dobro to zna. Ako je to istina, ali ja to ne znam, onda je to zloporaba. Ali gledajte, ja ne bih podcijenio ministra policije gospodinom, pa nije on toliko ograničen. Pa niko njega ne podcijenjuje. Pa nije on toliko ograničen da sad se to odjedan puta saznaju u javnosti da je netko prisluškivan. Pa možda ste i vi i ja, bilo tko drugi prisluškivan. Mi smo u Hrvatskoj napravili takvu atmosferu koja neće dobro završiti. Mi jednostavno moramo umiriti politički život u Republici Hrvatskoj, pogledati se u zrcalo i reći, dajte molim vas da riješimo problem građana. Ja cijelo vrijeme i u ovoj emisiji insistiram na problemu građana, na odlasku mladih, što rekao ste, na broju nezaposlenih. Nitko ne spominje sveučilište. Vi imate intelektualce u Republici Hrvatskoj koji sonantno podržavaju medijski prostor. Umjesto intelektualce koji bi se trebali smjestiti između političke elite i naroda i biti svijesti savjest naroda, štititi narod od političke elite, ukazivati narodu upravo ovako kako ja pokušavam sada disonantno reći, nemojte baš sve tako interpretirati u ovoj državi. Ova država je položila demokratski ispit, a to je da se u ovoj državi više sakriti ništa ne može. Jedini što nije u ovoj državi položeni ispit je to da se u ovoj državi loše živi i da je ona, taj loš život je obrnut u proporciji sa spretnosti naših ljudi i bogatstvo naše države. Mislio sam pustiti gledatelja, ali nemamo vremena, a dobio sam nekoliko pitanja mailom i nekoliko još informacija. Gospodin Veljko Đakula iz Srpskog demokratskog foruma traži istragu oko financiranja kampanje Milorada Pupovca. Navodno, Milorad Pupovac je maznuo novce Srpskog narodnog vijeća i s tim novcima koje je dobio iz hrvatskog državnog proračuna financirao je svoju kampanju na listi SDP-a. Ako je tome tako, zašto šuti gong i zašto se ovdje ne kaže, a riječ je navodno o 1 milijun kuna, da je iz državnog proračuna ukradeno 1 milijun kuna za potrebe kampanje čelnika SDSS-a? Pa gledajte, to su informacije, opet kao legalista, pa gdje je ta, što kaže gospodin Bandić, jel, koji je meni iznimno uspješan gradonačelnik grada Zagreba, pa što institucije rade? Pa neka institucije naprave izvidnu radnju, pa gledajte, vani u Europi se ne može optužiti nekoga dok institucije ne kažu šta se događa. Mi ovdje smo u stanju da odmah sve optužimo. Ja ne branim nikoga u ovom slučaju, ne znam o tome ništa, ali plediram. To je jedna od naših sljedećih tema. Institucije su spore. Pogledajte u kaznenim djelima korupcije. Institucije djeluju poput puža. Kad dođe na sud, sud također sporo djeluje. Šta građani kažu? Ma ništa im neće biti. A postoji politika nulte tolerancije prema korupciji. Pa što se događa? Mi smo zapravo cijelo društvo kontaminirali jednom vrlo lošom politikom, ali to je dobro u smislu da i tu izgorimo pa da shvatimo što je prava demokracija i politika u demokratskoj Republici Hrvatskoj. I već smo spominjali danas izbore u Vukovaru. HDZ i partneri tamo su dobili 47%. Dajte mi recite, iako to sad već malo ljudi vjeruje, ako se slučajno dogodi da Željko Sabo ponovo bude izabran za gradonačelnika Vukovara, postoji li tu onda opasnost od ponavljanja djela? Jer on je kao gradonačelnik počinio neka djela zbog koja se sad istražuje, koja državno odvjetništvo smatra kaznenim djelima. Postoji li mogućnost ponavljanja djela ako on bude ponovo izabran za gradonačelnika?
U pravnom smislu, iako ja nisam pravnik, uopće mi je način na koji se kandidira čovjek koji je pod kaznenom istragom i sudbenom istragom do okončanja procesa je moguć, ali pitanje je što će se dogoditi kada sudbeni proces završi, kad bude pravomoćna presuda. Ali ono što ja mislim da bi u Vukovaru mogao biti dobar fenomen, ukoliko se to, ali kasno je, jel da, fenomen Ivica Vrkić. Fenomen Ivica Vrkić će se poput požara proširiti na ostale velike gradove u Republici Hrvatskoj. To je jedan od izlaza. U Zagrebu to postoji, međutim ne vidimo ko bi bio Vrkić u Vukovaru. Zato kažem, tu su malo zakasnili. Jel Sabo je kandidat isključivo SDP-a, iako, kako to gledate, Milanović koji ima tobože nultu stopu tolerancije prema korupciji i takvim aktivnostima dopušta SDP u Vukovaru da podrži gradonačelnika koji je pod istragom radi kriminala. Pa tu je on vjerojatno pragmatičan. Pazite, Viagru su kupovali i otimali djeci. Gledajte, ja u tome ništa ne znam. O Viagri, o novcima. Znaju vijećnici bivši SDP-a koji su mi to rekli u kameru. Ja kad sam bio predsjednik kluba vijećnika u Županijskoj skupštini sam zabranio takove teme, imao sam na to pravo. Vodio sam samo brigu o građanima Županije i kako doći do radnih mjesta. Sugerirao da se zaustavi daljna devastacija gospodarstva na području Osječko-baranjske županije, a u tim pikanterijama to sam prepustio onima koji vole pikanterije. Dobro, neću biti sad. Na kraju, zapravo bih htio biti pristojan, ali imate akademski status, pa vama ne treba vjerojatno Viagra, pa onda ni ne mažnjavate Viagru kao što to rade čelnici SDP-a u Vukovaru. Ali dobro, profesore, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vama na pozivu. Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, malo smo se našalili na kraju. Bilo je previše ozbiljnih tema, pa ćete mi dopustiti pravo i na malo šale. U petak je gost Bujice, pobjednik izbora za Europski parlament, pobjednik zapravo možda i budućih parlamentarnih izbora, gospodin Tomislav Karamarko. Gledajte Bujicu u petak za točno 2 dana. Doviđenja. U emisiji Bujica, emitiranoj 9. svibnja, u kojoj su gostovali Ivan Vekić i Tomislav Josić, objavljene su netočne informacije. Voditelj u emisiji naveo da je prema provjerenim informacijama Šišljagić u osječkoj hitnoj službi zaposlio supruku Zdravka Simića, što je netočno. Istina je da supruga Zdravka Simića radi u privatnoj tvrtki Sanitet 32 d.o.o. u Vukovaru. Supruga Zdravka Simića nikada nije radila, niti radi i nikada nije konkurirala za radno mjesto u Zavodu za hitnu medicinu Osječko-baranjske županije. U potpisu Zdravko Simić.